braće i sestre. Došli smo večeras ovamo da pred čudotvornim likom Majke Bože od kamenitih vrata iznesemo svoje osobne potrebe, da molimo za crkvu, domovinu i hrvatski narod, a posebno za naše obitelji. Došli smo reći hvala nebeskoj majci što nas štiti i zagovara, što stoljećima bdije nad dragim nam gradom, što je ona u životu svakoga od nas majka lijepe ljubavi. Bogorodica od kamenitih vrata, budi uz nas, kao majka, učiteljica svetosti. Moli za nas da budemo pravi Kristovi i tvoji učenici u slušanju ljudima. Čuvaj i blagoslovi u Betili, Zagreb i Seljelu, Hrvatsku, da bi vazda sretna bila.